Prijevoz osnovnoškolaca i u 2012. će na području Osječko-baranjske županije biti povjeren Panturistu. Županija se za tu tvrtku odlučila zbog kvalitete usluge, ali prvenstveno zbog konkurentne cijene. I dok će osnovnoškolci temeljem ove suradnje nastaviti putovati po 20 do 30% nižim cijenama, velik problem ostaje prijevoz srednjoškolaca. Zato je iz županije poslan apel novoj vladi da iz proračuna osigura sredstva za sufinanciranje srednjoškolskih učeničkih karata. U Vukovaru je potpisano 7 ugovora o stipendiranju s iznimno dobrim učenicima i najuspješnijim sportašima. Sredstva za cjelogodišnje stipendiranje osigurali su iz svojih primanja vukovarski gradonačelnik Željko Sabo i njegova zamjenica Danijela Stanković. Ugovore o stipendiranju ime mladih Nada Vukovara potpisali su njihovi roditelji. Istaknuto je da ovakav način potpore mladim talentima predstavlja poziv poduzetnicima i svima koji su u mogućnosti da se uključe u stipendiranje svih koji to zaslužuju. Sjednica općinskog vijeća Bilja napokon je zakazana za sutra 29. prosinca. Na dnevnom redu naći će se i načelnicin prijedlog proračuna za 2012. godinu. Iako ga je sama predložila načelnica Ružica Bilkić na današnjoj konferenciji za novinare, ustvrdila kako ovakav proračun neizvjestan ukoliko se vijećnici ne probude i ne podrže razvojne projekte koje je predložila. Proračun općine Bilje za 2012. godinu iznosi nešto više od 23 milijuna kuna. Pet osječkih umirovljenika danas je primilo vrijedan blagdanski poklon od osječkog poduzeća Gradski prijevoz putnika. Za ispunjavanje preporuke GPP-a da se umirovljenici suzdrže od vožnje GPP-ovim vozilima od 7 do 8 sati ujutro u vrijeme najvećih gužvi, GPP im je uručio besplatne polugodišnje karte. Iz GPP-a napominju kako je vrijeme najvećih gužvi učestalo tramvaja i autobusa svake 3 minute, te preporuku umirovljenicima da u vrijeme velikih jutarnjih gužvi kada školarci odlaze prema školama, a radnici na posao ne putuju, ne bi trebalo biti teško ispuniti. Odbojkaši Osječke Murse izborili su plasman u finale Kupa Hrvatske nakon što su u kasno-sinoćnjem polufinalnom susretu napravili podvig, pobjedivši višestrukog i aktualnog prvaka Hrvatske Zagrebačku Mladost rezultatom 3-1 po setovima 22-25, 25-20, 25-19 i 25-23. Ovo je ujedno bio i prvi trijumf Murse u službenim susretima protiv Mladosti. Osječani u večerašnjem finalu Kupa Hrvatske igraju protiv osvajača lanskog pokala Nacionalnog kupa Mladosti Marina Kaštela, koja u drugom polufinalu sladala Rovinj rezultatom 3-1. Za sutra nam prognostičari najavljuju umjereno i znatno oblačno vrijeme, a osobito u Slavoniji prijepodne i maglovito. U slab vjetar temperatura zraka kretaće se od jutarnjih -4 do najviših dnevnih 4 stupnja Celzijeva.